Gospodin Charles Michel je danas, odnosno večeras dolazi u Sarajevo i bit će tu danas i sutra, i sutra dolazi u Mostar. Mislim da je korisno da je predsjedavajući, odnosno predsjednik Vlade Republike Hrvatske, uspio svojim angažiranjem osigurati da on bude na našem prostoru i da možemo govoriti i o ovim temama koje su aktualne za Bosnu i Hercegovinu. Primarno ono što je tema za mene je provedba sporazuma iz Mostara, koji je za sebe vezao i izborni zakon, izmene i dopune na tragu onog legitimnog predstavljanja, provedbe svih presuda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, tako suda u Strasburu, i naravno oko aktuelnih tema vezano za ove aktivnosti koji su već otpočeli kad je u pitanju ovaj vremenski period od 5 mjeseci za opće izbore. Naravno da ću imati jako puno komentara zbog svega onog što se dešavalo i ovih dana, kao dopunu jednog pritiska, jednog dijela, prije svega sarajevskih i medija i političara, koji prati jedan dio i međunarodne zajednice na tragu, različitim obilježjima kako već nelegitimnom izbornom povjerenstvu osigurati nelegitimno i novac, osigurati nelegitimne aktivnosti upošljavanja, što također se pokušava uraditi u ovom vremenu, kako bi onda dobili izbore koji će biti demokratski i kakvi već. Vrlo jasno ću ukazati da se to ne smije raditi, da je nedopustivo, i vrlo jasno opet naznačiti da oni koji to rade danas, da su zadnjih godinu dana ili zadnjih 3-4 mjeseca radili ovakav pritisak na one koji su blokirali donošenje globalnog fiskalnog okvira, globalnog proračunskog okvira i proračuna za ovu godinu i zakon o izvršenju proračuna za ovu godinu, mi uopće ne bi ovo imali kao temu, bavili se nekim drugim temama. Prijavili smo se za sve razine vlasti i to je predata cjelovita dokumentacija i mislim 11.800 potpisa koji smo dali onako da pošaljemo poruku da to HDZ-u nije problem za ove izbore, i time smo ispunili sve one preduvjete. Mislim da će druge stranke Hrvatskog narodnog sabora zaključno s današnjim danom sve koji se željeli prijaviti, koji idu s nama i u koaliciju, a kažem i sve druge, to završiti. A onda nam sad teži jedan možda složeniji dio posla, da do 10.4. napravimo ove koalicijske sastanke, razgovore i potpišemo naravno sporazume, jer tu je ostalo, evo, otprilike 2 tjedna jednog normalnog rada, i mislim da će to biti na tragu i dogovora koji smo napravili na HNS-u.